kao ove godine, tako i svake godine brinemo o životinjama. Izlazimo iz pomoć ekipi koja to zahtijeva i mi to završavamo profesionalno. Kao što vidite, nosimo i hranu i tako smo ih pratili ovih 10 dana stalno, znači nisu mogli da budu ugroženi. Izašli su na brijeg kod Morače, gdje to voda hvatale 2000, mislim da je 10. bilo to prije 2-3 godine, ali tada smo imali najveće akcije i tada smo ih zbrinjavali, izbačali ih ovamo u selo Ponare i donosili hranu na stadion Ponare. A sad, pošto je voda mnogo manja, znaš kako, izvukli su se putom dok nije vodu hvatila glavni put Ponare-Žabljak. Tuda su se izvukli oni, ovi su ostali ovdje, naši već su vidjeli da su tunike ostali, ali neće ništa biti, evo kao što vidite, izvuče se, neće ni ova voda, cijele godine biti, proći ova voda. Zadnji put smo primijetili 3 konja u predjelu Šegrtnice i tu smo ih ostavili, evo sad nosimo hranu, a poplavi je zateklo za to što je to brijeg od Morače tu i okoljeni su sa vodom i nisu mogli da izađu.